po ORCU, tom offshore race kongres modelu, smo prvi, što je najvažnije jer to je najmjerodavnije, a u grupi smo također prvi. Tako da, doista jedan veliki uspjeh posade broda Dubrovnik. Da, ali kako se ne varam, tu je zaista još jedan plasman, a tu je to treće mjesto u poretku, ako se ne varam, više od 120 brodova. Tako je, to treće mjesto bi se moglo reći da je kategorija najbržih brodova u kojoj se gleda svi brodovi bez ikakvih korekcija. Ovo ostalo se sve nekako korigira po dužini ili po nekakvim formulama za izjednačavanje brodova, a ovo je onako čisto od svih brodova kako su po redu dolazili i onda to nas čini za još ponosnijima, budući da je bilo 120 brodova na startu, od njih 120 da mi dođemo treći nakon dva velika broda koji su koliko 7-8 metara duži od nas, stvarno eto, mislim da smo odradili najbolje što se moglo.